Dobrodošli hekleri u novi video na Insomnia Hack kanalu. Nakon dugo vremena opet smo se vratili snimanju. Danas ću vam pokazati cheat, znači teleport cheat za San Andreas multiplayer ili SAMP kako ko kaže. Sada ovo možete, znači ovaj program pokrenuti kada uđete u igru ili prije nego što uđete. Zauzima 24 KB, znači čist je znači program, tako da nemojte se brinuti. Evo ućemo sad ovdje, dobro ovo, i sad ovdje namjestite na koju tipku želite da vam se cheat pali, znači u F11 je namješteno znači programa. I sad ćemo ući u San Andreas, znači u SAMP, pa ću vam to pokazati, naravno bit će snimak i to je to. Sada idemo ući.